Dobrodošli nazad u N1 studio uživo. Kao što smo malo prije najavili, za sam kraj emisije pozabavit ćemo se energetikom, odnosno onime što se trenutno događa na svjetskim tržištima energenata, a te kakve to posljedice može imati. Ja u studiju pozdravljam svog idućeg gosta, Ivana Vrodića. Dobar dan, dobrodošli. Obično, i u najavi smo rekli, energetika je malo tako čudna i zanimljiva biljka. Promjene na tržištima znaju biti vrlo dalekosežne i nisu tako lako reverzibilne i ovise o čitavom nizu drugih faktora i o količini toga što se nabavlja i o kretanjima. Trenutno rastu opet cijene energenata na svjetskim tržištima, raste inflacija kao jednim dijelom posljedica, iako to nije jedini razlog. Ali ono o čemu se ne razgovara puno, a čini mi se da bismo možda trebali razgovarati, je što se može očekivati na proljeće. Naime, u nekim se krugovima šapće, je li to pretjerano ili nije, da će se možda čak moći očekivati i redukcije plina negdje u nekom trenutku. Pa ako se nastavi ovakvi trendovi, moguće da će se to dogoditi u dijelu Europe. Nije realno očekivati da će se to dogoditi u Hrvatskoj zbog toga što je Hrvatska relativno dobro opskrbljena, ima dobre opskrbne pravce. Turski tok djeluje, LNG terminal je dosta dobro zakupljen, tako da ne očekujem da će barem ne sljedeće godine biti nekakvih redukcija u Hrvatskoj. Naravno, može se dogoditi da turski predsjednik pod navodnicima poludi pa zatvori turski tok ili da se nešto na geopolitičkom planu dogodi pa da iz Rusije odluči izvršiti pritisak i preko južnog kraka. Naime, svjedoci smo da je sada juče prekjuče zatvoren barem u smjeru iz Rusije prema Njemačkoj Jamal. To je ovaj plinovod koji ide preko Bjelorusije, a nije zakupljen ni tranzit preko Ukrajine. Iz Kremlja i Gazproma kažu da to nema veze s politikom. Ja osobno nisam baš previše siguran. Meni se čini da je to dio pritiska vezan uz situaciju u Ukrajini, je li opravdan ili ne, tu možemo razgovarati iz različitih, ajmo reći, navijačkih tabora. Tako da Sjeverni tok 2 još nema odobrenje. Iako je dovršen, ali se čekaju dozvole za uporabu. Tako je, i promijenila se vlada u Njemačkoj, odobrenje se očekuje negdje u proljeće ili na ljeto sljedeće godine, ako bude sve u redu. Ako dođe do nekakve zapaljive atmosfere na istoku, ugovor o Sjevernom toku daje zapravo Njemačkoj da ga suspendira u daljem nekom periodu, vrše pritisak iz SAD-a da se to dogodi. Tako da vjerojatno je da će početkom sljedeće godine nas bliže sjeveru Europe biti nekakvih nestašica plina, moguće je da cijena dalje raste i da bude, ako se nastave ovi trendovi, ako se ne dogovore na istoku, da će cijena biti negdje u visini one cijene koja je bila u vrijeme ukrajinske plinske krize 2009. godine. Je li to realno očekivati već recimo u trećem, četvrtom mjesecu? Pa, kada se možda produže hladnoće, što sad već godinama imamo, dakle, da malo dulje traje, odnosno da malo kasnije zima dolazi, da to tako kažem, i malo se duže zadržava, da zna biti taj kraj veljače, početak ožujka, pa čak i cijeli ožujak dosta hladan, a da se ne zakupe dovoljne količine plina, odnosno zakupljuju se s obzirom na neke ustaljene dosad obrasce gdje se 12. mjesec, prvi mjesec i drugi promatraju kao najhladniju godinu. Pa dobro, plin se zakupljuje po cijenama koje su vezane uz burze, uz londonsku, nizozemsku i austrijsku burzu. Te burze su više manje relevantne za Europu. I na tim burzama raste cijena plina i sad se već počinje, odnosno početkom godine počet će se zakupljivati kapaciteti za ožujak kada se ugovara nova plinska godina za korisnike. Tako da je za očekivati da će biti viša cijena plina u sljedećoj godini. Pitanje je koliko. S time će rasti i cijene, s obzirom da se dobar dio električne energije dobiva i vezan je uz plin, s time će rasti i cijena električne energije. Da, u razgovorima sa insajderima u industriji, ovo malo proizvodne industrije što je ostalo po Hrvatskoj, oni na to već računaju. Da. Oni su već na to spremni, da će rasti cijena energije u svakom obliku.
Tako je, cijena električne energije će rasti, ali računaju na to i ova temeljna industrija koja ovisi o plinu i ona više manje u ovom dijelu Europe već sad je tijekom ove godine bila u dosta remontnih situacija. Očekujem da će to tako biti i u nekom kratkom sljedećem razdoblju prije nego što se stvar relaksira i stabilizira. Inače, mi od toga puno ne moramo strahovati jer je ova zemlja temeljito deindustrializirana. Još jednu stvar valja reći kad smo kod plina. Moguće je da će velike količine plina umjesto u Europu ići prema Kini jer na Dalekom istoku je velika energetska kriza. Jučer ili prekjuče Financial Times objavio da je Kina postala najveći uvoznik plina. Snaga Sibira radi punom kapacitetom. To je taj plinovod koji su Rusi gradili prije godinu i pol su ga završili. Tako da LNG se uvozi i valja reći da je LNG sada vrlo konkurentan zato što u SAD-u na njihovom tržištu cijena plina je 40% jeftinija nego u Europi. Tamo je nije toliko jaka zima pa su zalihe pune i oni će kroz sljedeću godinu postati najveći izvoznik plina, vjerojatno. Obično kad se govori o plinu i o tim plinskim ratovima i utjecaju politike preko plina, naravno kada se govori o Rusiji, uvijek se apostrofira Rusiju kao negativca. Međutim, sad ste i sami spomenuli, velika je potražnja za plinom u Kini na Dalekom istoku. Lanci opskrbe koji su bili poremećeni polako se vraćaju u normalu. Pad proizvodnje koji je bio uzrokovan COVID-om i padom potražnje, naravno, se sad ponovo vraća, diže se, zašto treba energija. Koliko Amerika šalje svoj plin tamo i na taj način utječe na ponudu Europi? Pa na nekakvoj top listi izvoznika plina u Kinu, SAD je tu negdje na četvrtom ili petom mjestu, valja provjeriti točne podatke. Međutim, svakako veliki dio ukapljenog plina oni izvoze i u Kinu. Iako je najveći izvoznik ukapljenog plina u Kinu Australija. No, to se prošle godine dosta promijenilo zbog velike potražnje na Dalekom istoku. Više manje sve kompanije su slale brodove na tu stranu, zato što su, to je trgovačka logika, tamo su mogli više zaraditi. Tako da vidjet ćemo kako će stvari razvijati, ali tijekom sljedeće godine vjerojatno će još to tako biti. Tako funkcionirati. Da. I za kraj samo da se s ove globalne razine vratimo na lokalnu. Svjedočili smo svi prošli tjedan kako je doslovno preko noći vlada odlučila da ipak neće ponoviti ovaj VD mandat de facto Damiru Vanđeliću i Luki Buriloviću, nego u nadzorni odbor INE šalju Davora Filipovića i još jednog korporativnog odvjetnika. Kako vi tumačite taj potez? Općenito se čini, odnosno Vanđelić je nakon toga izišao u javnost sa svojim statusom na Facebooku da ljudi koji su se borili za INU protiv MOL-a i Mađarske iskorištavanja više nisu tamo. Pa dobro da ne komentiramo detaljno taj status jer tamo ima i stvari koje stoje i koje, ajmo reći, malo manje stoje. Valja reći da borba za INU polazi od borbe za relaksaciju odnosa među dioničarima zbog toga što u svađi dva dioničara, a MOL je, htjeli mi to priznati ili ne, Lege Artis kupio svoje dionice i on je najveći pojedinačni dioničar, a svađa s takvim dioničarem zapravo INU stavlja u situaciju slabijeg razvitka. Iako, od kad je MOL došao, financijske pokazatelji INE su vrlo dobri. Možemo razgovarati o nekim drugim pokazateljima unutar INE, međutim, mi smo se odlučili za to da će INA postati burzovna kompanija. Kad smo se odlučili za to, uzeli smo je koncesije za istraživanje. Na neke od njih se ponovo javljala prije dvije ili tri godine
meni se čini više INA kad je gospodin Vrdoljak bio ministar. Nije INA dobila sve te koncesije, iako je mnogi sada zazivaju da bi INA trebala to dobiti, međutim mi smo se odlučili za tržište. Tako da ti prigovori u ovom trenutku, na ovom trenutku ne stoje. Vidjet ćemo kako će dalje ići ova situacija, hoće li se krenuti u otkup INA. Ja se nadam da neće, ja se nadam da će ova država... Peta je godišnjica uskoro od velikog obećanja. Da, na Badnjak. Na Badnjak, da. Da, A zapravo još ne znamo na čemu smo nakon ne svih znamo, tih iako bi, studija. Iako bi trebali barem u naznakama znati, ja znam da su te studije više manje poslovna tajna, ali s obzirom na to da će to, da bi to trebali platiti porezni obveznici, nešto bi moramo, trebali moramo znati, znati barem barem kostur toga. Ono što za kraj, ja se nadam da će ova zemlja početi poštovati svoje vlastite zakone ili će ih početi mijenjati. Imamo na snazi zakon o INI. Zakon o INI kaže da ćemo ulaskom u Europsku uniju prodati 74,9% kompanije, zadržati 25% plus jednu dionicu kako nam se ne bi dogodilo ovo što se Nizozemskoj dogodilo sa Shellom prije neki dan, da im je Shell preselio doslovce u London. Znači da ostane INA ovdje, da ostane hrvatski porezni obveznik, da ostane u hrvatskom pravnom sustavu, a to je važno zbog energetske sigurnosti, odnosno stabilnosti. Tako da ili ćemo taj zakon promijeniti ili ćemo se početi ponašati tržišno, tim više što smo prije cijelog tog procesa gotovo svu infrastrukturu INA uzeli, koncesije, JANAF, plinovode, u principu INA gotovo da nema ništa što je infrastrukturno. Ona pridonosi jedan od najvećih pojedinačnih čimbenika u BDP-u i zbog toga o njoj i razgovaramo, ali meni se čini da ona na tržištu može puno više dodane vrijednosti za sve nas stvoriti nego unutar nekakve državne kontrole. Da, vidit ćemo kako će se u ostalom i u ovoj novoj ulozi nositi novi članovi nadzornog odbora i kakve će dalje odluke donositi. Vlasnik ili vlada... Vlasnik, jel? Dobro, mi smo vlasnici, ali vlada u naše ime vjeruje danas jednome, danas sutra drugome. Rješenje svega toga je da da dionice INA-e na sekundarnu javnu ponudu, pa da svako onaj ko misli da neko drugi bude, mora biti u nadzornom odboru, kupi može dionice na i na taj način utjecati. Jasno. Hvala lijepo što ste bili naš gost. Hvala vama.